Jel dovoljno pojačano smanjeno i sve pod kontrolom? I jeste. Dobro večer ekipo, veliki pozdrav svima vama koji se nalazite tamo negdje iza ove platforme. Evo nas konačno u 1.8.3. Wow! Wunderbastik, sensastik. Šta ima to ono, povećite vi to gledali nego što me načudio koliko je bilo da se skidao skoro oko 19 giga. Znači stream kasni zbog toga. Treba je da bude ovo u 8.0.0. Međutim dok se to sve lepo odpakovalo, instaliralo, traje. Jeste čitali? Šta je sve stiglo, a? Potrebno kokoška ponovo da kaže. Nešto posebno nije stiglo, osim ovih nemačkih Heli Handera. Da. Daj da vidimo punu listu. Da, to je tako lepo upakovano. Au brat, lista je toliko ogromna da ja ne znam da se snađem ovdje šta je početak, a šta je kraj. Sve u svemu, ne znam iz kog razloga, 19 giga, majko moja. 19 giga update. Motherfucker, overclockovali su. Čekaj. Aha, evo ekipa, pozdrav Harise, pozdrav Vojniče, pozdrav Dikova, pozdrav Mihajlo. I to da dođe, da. Sada žave. Da, to stigli brodovi. Kažem i ja. Dobit ćete svi, šta ste se bre, toliko, pre ili kasnije. Da, Harise, tu su ti prisutni brodići. Pozdrav Las Dragun. Pozdrav Đaslo. Moj teta Laso. Eve. Konkretno što se meni ovdje sviđa, pojebe. Da će da prelistam. Ajde vidimo šta kažeš. Čat je vamos, mi smo tamos. Opa, mogu ja prodić da kupim i to ni manje više Eru 2 Ojdenić i onda šta kak... Da, ovo je 150, jeee... Sitnica. Op. Konačno, mogu ja kupim bez misija. Samo nemam para. Edo mogam. Ovdje nema ništa, čekaj ima, šta su sad ubacili? C32E1. O jel te, a šta ima tu? Šta je ukošeniji, izoštreniji, više cisternih, više ceradica, aha to je sad ovaj T32. Sa malo boljim oklopom, verovatno. Puni 18,8. Debljina 300. Dobro, 300, neka bude 300. Čijevem li ti gajde? I šta ja sad, dobro je. Mogu odmah da idem na ovog, bez da se opterećujem što su ga ubacili. Između negdje. Nemam mi što ne mogu da uzem heliš, nemam pare. Moram da grindam. Ko Nemaca šta? Neke patke, šotke, aha, tu je ovaj Juger. Nemam para, iz njega neću. Jeste, Rusi. A vidiš, ovdje je već švedski stol. Čekaj samo da pregledam, neću da se bakćim. Znači, dobro, to... Dobro. Dobro, I dama. A ide brzo. Ko mouse, dobro. Čekaj da se vratimo mi vamo na tenkiće. Da li su tenkiti prisutni? Ovi ovinčići, nema ništa tu osim, nema niko žuti pojas. Tako najbolje, ne? A majke mu ga šašave. Da. Konačno da ga otvore, to je wunderbastik. Britanci. Ma jel te? Gdje je žuti pojas? Nemaju. Jao. Jao, vidiš da stigoš. Pa to ste vi normalni, pa što ste ubacili Britance, bre čoveče, kao flotu, bre, pa zar nije preče izbaciti Japanca od svih drugih nacija, bre. Jel još rade na projektu? Tu su bezobrazni. Dobro je, ništa nisu ubacili ovdje da me nasjebu. A ovdje? Brate, kako još japanski brodovi nisu izbacili, brate mili, a su zakazali. Ubacili britansku flotu. Serije su Britanci pa imali nešto. Pozdrav Denise! Pozdrav Virtuos! Evo morati se pohvalim, od sutra vozim Golfa, Peugeot i Opela na ob... A šo oba tri vozila. Ja ne znam stvarno šta sada da igram. Morat ću da zaradim malo novce. Da bi mogu da kupim, kako se zove, onaj Heliš. I da igram Heliš partije. A malo za promenu je. Pomorske realne. Ohoho, vidi sad se utrkuju aviončići i brodići. Dobar, a Britanca ubacili je. Razočarao sam. Razočarao. Pozdrav Dušan. Još njom sam očekivao Japancu. On izgleda na kraju. Dobili su novo... jebote, džaslo. A si ti kurate sreće, a imaš da polažeš na Porschea. Koji ćeš da skucaš u prvu banderu. Daj da vidimo ovako. Reporting, sve u svemu. I dalje neće duboci. Evo, puni se, tako je. Malko da ga zabiberimo. Brate, šta je tu stenovito? Ove babu posjeća da... raspadnutu krofnu. Ajmo ono već. Jo, Harise, a si ga ti zabiberio. Pa meni drugo ništa ne preostaje nego ti poželim sreću. Šta da ti kažem? Wow, što je dobra grafika je. Je li ovo War Thunder ili... Majmo, gledaj šta je, gledaj šta je ljudi jebot. Ko na pogrebu je. Oza Siniša. Ludskasto je bilo kada sam snio da brodićima zlatni. Šta je breo? Da smijem ja da izvirim ovdje. Obrate, dosta nas ubacilo je. Niti ovo. Juče sam jednog razvalio sa 2 torpeda, nisam streamovao, igrao sam samo jednu partiju, zato što nisam zaista bio u mogućnosti. Не пишь ты. Mako da ga Heva zadimi. Na nosu. Vratnici, kljak. Opa, vidi ga ovaj, si me da njušio čoveč. Nazad. Ima dobro ubrzanje pa ga to jebe. E, sad magla. Lele, pa ja sam ovdje ugasio kupus. Daj mi dimne. Dimne mi daj. Ja sam izbacio dva komada, pa kako bude. Gledaj kako su dobre ove alge. Pa, oni stali. O, vidi se ko je tek dobio brodove. Dva torpeda su upućen, ali... Omašio sam. I jo, vidi ga onaj mali prcko. Ajde, spusti taj top. A ga mali zagnjurio, Ajde barem nešto da padne u ovom napadu. A da nije Heruvim. What? Jel to Denis? Piće za celu kafanu, made in Denis, hvala ti brate, Denis je živ, bio veliki ti porasao za donaciju. Samo pijan mogu da vozim brodiće. E, ovako, ovo već je nešto liči kad ima dosta ekipe, nego nešto me nije jasno što ovako, prijatelju moj, 58 samo. Oda ništa nisam, aha evo asist, sad će da legne, oči. A ovo je experience, a ovo je... Damage, ja nešto sam... Što to damage ubacili? Sad kad uđu ovi votaši, sad ću još da vidim. Da li to samo u brodiće dam damage? Sad će vidimo, hvala ti brate Denise. Jesi sam sve popio ili? Da malo razbistrimo raspoloženje. Ma nije deno potrebno. Ja sam raspoložen. I kad gubim i kad dobijam. Samo umor čini čuda. Ajde odgledaj ga, vidi ga mi niće neće se pomeriti. Daj da ga posadim, čekaj. Neću još, ali dimne hoću. Nagađate metu koju želite, poželjno je pre toga selektovati, inače neće ga... Ja vidi ga ovaj. Daj da ga odvalim. A sam upode ne treba... Da će da ga sahrani torpedo. Hoće! Uff! A što sam ušao u neobrano? Ja pokvario mislim i trljes. A izdrživ je ovaj. O, koče mi se mi trljes jebim. Ja sam onog odvalio. Piš. Ma hajke on naš. Pa da bome da sam naš. Tuđak. I kako ti je bilo đaslo posle gorkog? Jel te izlečilo? Oho, diže se Heva, diže se. Ja mislim da će ovo da bude stream samo s brodićima, isključivo. Pošto su popravili. Ma jok, samo 6-7 čaša, jel? Čekaj se popravim, aman zaman. I dobro izgleda ovo. Stani, stani. Čekaj, ja nisam stao u cap, yes. A može se popravi on. A ako odpada ga i popravi. Ej, imam. Čekaj da napunim ja torpedo. Pa ću ići. Evo kanticu u ruke i crpim odlično. Čemu problem? Ima tu pumpa, brat. Jel ima pumpa? Ima. Vide se korali, a? Gledaj što su lepi. Vidi. Tu je negdje i Sunđer Bob. Okej, torpedo je tu. Ajmo. Samo više bih voleo da ovaj reload i dopuna ide, na primjer da se vratite na vaš cap, vamo i tamo na tom pristaništu da se dopunjujete, kao i za avione, da shvatiš na aerodrom, tako i sa što se tiče tenkova. I tako. Al me odvalio. Samo sam vidio crvenu liniju sa zakašnjenjem. Fox Boys Gaming. A brate, pa... Pa jebi ga šta da radiš. Dobro što donekle battle rating čini da... da se razgraničiš od toga svega, mada mogli bi još to da poprave što se tiče ranka, na primjer mouse kad voziš da nema, a ima u stvari, postaje mesečni tijevik. Vanjemanje im vazduh, sad ćemo da ga vanjemajem. Jebem liti ga. Gde? Se skucam u neki breg. Mandrag. Ok, evo ga. Čapka. Još samo da ubace ovu kameru. Da ti pucaš zaista iz mitraljeze i da budeš u kabini. Ovog što terao. Freeman je rekao. Au, au, au. To je štuka šta radi. Šta ti... Šta je ludak nameravo? Brate! Rikvarc bre, inače sudbina Titanika mi ne gine. Vidi ga onaj! Kako je to izveo da je, gledaj, on se na suku obrati. Vidi njega, brate. O, braći, idemo ga... Čekaj da ti oštetim to što treba da se ošteti vitalno, vitalno. Ajde, prijatelju, ćeš da kažeš popadanje. Ups. Stani bre, stani. Ajde, rikver sad. No što se zaglavilo, bre. Žvalavim se sa stenom, očigledno. Gdje je onaj? I dalje smrdi tamo. Nešto se motor otkačio od života. Neću rikvrt da ide. I ne želi. Nimo šta je problem do pumpe ili do vozača. Poza Undertaker. Možda pucaš he. Pa možda nisam podesio municiju. Kaže probojna zapaljiva. I ne znam šta još. Mislim da sam skinuo he. Mislim, gledao sam generalno probojnost. Da sam to stavio. Opa. Novu pumpu, a? Pumpa za vodu. Opa. Sad će Heva da bije, gledaj što je laglo. E sad ljudi, definitivno možete da istražite brodove. Da ne bi možda bili u situaciju kao pre da istražimo. Torpedo mod. Artiljerija support. Kažem da ne istražimo, krenemo da se istraživamo i urade resart. Šta ćemo torpedo? Dajmo redom. Zato što ću dobiti revert. Wow. Pozdrav, Sale. Sad ćemo šta sam pucao. Čili. Voda čili, inače. Šta sam turio, to jest. Šta sam nosio, ne znam. Ovdje ne piše. Ja mislim da je problem probojnost. Zapaljam jeze sa svojom reakcijom, probojnost zapaljam, ja mislim da sam ovo nosio. Ali kako god, daljina je činila to da to tamo što sam pucao na sukano nije popadanije. Samo me zanima koliko sam je dobio experience, ako sam dobio dosta. Sveže jedinice, 300, pa dobro, to je neki ono kao prosek. Da li da nastavim sa igrom brodića ili morat ću. Nekako sam se naložio. Imam Nalifaksa, Spitfire-a, mislim Bellfightera 9x3, ali to je malo, ali veliki uspjeh za mene. Foxy Borixi, samo polako, bit ćeš ti jači od svih nas. Very soon. Pa pucao sam Foxy sa torpedom, vrati malo replay, vidjet ćeš situacija što je bila. E pa ovo sam imao. Ovo je he. A... Znači imam 3 he i jednu zapaljivu. Tako ide redosled. Ovdje imam 3 zapaljive pa jedna he. Ja ću da nosim ovo. A ovo... 2 zapaljive. Probujem. Ovo nosim. Malo aviona ubacio. Ubacio sam, ali treba mi spam point za njih. Ušte, predivna mapa. Čekaj bre, trebamo desno da idemo. Koliko može da raspalimo? A upa, njima je spavno odmah ispred. Pa sam se je malo zajebo. Slušaj bre ti. Jao, a podmornice kad budu došle i jao. Čekaj. Čekaj, pratim nekog jačeg. Ja mislim da mi je opet crko rikvarc. Ili zvonce, nešto toga jeste. Nisam siguran da mogu svog da raznesem sa torpedom. Gledaj šta ih izbacio, ej. Au. Jo, brate, vidiš što je ogromno. Znači da ga uopšte neće. Nisam dobro bacio. Da li će, gledamo. Gdje liči na 1000 komada. Nema veze što će da padne mali. Pao je dobar komad. Upecali smo dobar komad. Al sam ga razvalio, ej. Al ubacio me dosta visoko, ali nema veze, ja sam ovdje ispoter. Brata, al su mu otpali delići, lele. 1200 damaga. Onda. Distance. Vidi moji što su se grupisali. A pa ja ne silazim s brodova, pa... Ja ne silazim s brodića jedno 10 godina sad, dok ne istražim se. Šta mislite, ja? Neću, smorit će me. Ups, ode pumpa. Ovdje je transmisija. Vidi ja bre šta su ga. To tamo radi bioskop. Gasi se. Ne da se nas... Nema ništa od ovoga. Čekaj da ja bacim torpedo. Pa... Možda se nešto desi. Stani prijatelju, otkazao menjač. Vidi koliko vode ima ovdje, a ja ne mogu da se ugasim. Kako lijepo gledati dok požar tinja, a ti ono krčkaše zajedno s njim. A voda tu, samo kanticu da zamunu. Loše sam se spavnuo, mislim spavnuo sam se, jel, mogo sam da idem okolo ovako, čekaj. Idemo na A, D. Bacio me sa velikim živinama. Vidi ga onaj mali prcko da je ovdje, sada ću ga dočekam, čekaj ima ovdje nešto da ga uima. Ovaj mali ovdje hoće da dođe, čekaj da ga iznenadim. Ne, evo ga. Vratio se ovdje. Ups. Da će taj tamo da stoji? Ne znam. Ja sam bacio torpedu. Nemoj, daj da vidim kako će da... Da mogu da vidim. Aha, evo su. Idu ova dva komada. Ali neće da ga pogodi. Gledaj ga. Sada će da izbegne ono. Izbego, baja, izbego. Dobro, idemo dalje. Krivo mi što su mi resetovali splav. Resetovaš im i splav, majkim ga švab, ali nema veze. Ja sam ga imao istražen. tako dodaje 161, a obični 115, pa vrate 250 golda, sasvim zadovoljavajući da ga imaš. Jesu, brodovi su sad besplatni, možeš da ih istražuješ slobodno, tu se nalaze, samo treba ovo malo jasnije da prikažu, primjera radi kvadratiće da ubacim. Primjera radi tu malo jasnije da se ocrta da ti to vidiš. Čekaj, ovo je kod Nemaca, vrat, a nemam pare. Ja mogu da kupim generalno sad i ove, ali nemam. Nemam. 790. Aj, Jesus Christ. Motherfucker. A jao, kad uđemo ovako u ovaj... Krivo mi je samo što... Nisu japanske brodove ubacili, nego su ubacili britanske. Ovo niži battle rating s brodićima to je piškin dim. Očekujem tekst da će da bude onako mnogo... žustri zajebanije u ovim višim. E sad. Pomate, odavno su bacili brodove. Šta ti je? Ne možeš da gasi, moguće i to. Ništa, vraćamo se na brodiće. Koliko je ovo potrebno? 4000, ovo 7. Uglavnom ide brzo istraživanje. Ide. I što bi to mnogo brže da se ima premium. Premium u ovom slučaju 30 dana je 1900 goldića. A vi da biste kupili 1900 goldića, u ovom slučaju 250 gold eaglesa, to je 250. 2500 goldića, to vam košta oko 13 dolara. Što znači da vam ostaje 600. 600 ste u plusu. Ali ja čekam sad ovo sokoćalo od noći veštice da možda počekujem popust na premium ili na vozila pa ćemo vidjeti. A više sam za onu akciju. 90 dana 2500 golda. Tako da... to mu dođe na to. Čekaj da ga prilagodim, je pita. Šta da mu turim? Snupija. Ili konja. Evo je po... nema veze. Ne, sirenu. Gde je sirena, brat? Ako ja znam gde mi je sirena. Imam tu neki džidžabidže, ali... mogu, na primjer, ide Nova godina, razumeš, da turim ovog majmuna. Samo što je izlizana farba, moglo je to da se doda. Tako da ga turim i da mu turim. Svi znate šta već smjeram. Samo što je to... gdje mu to beše jebe. Haha, pika asist. Ej. Jebote, ako... ako ja znam gdje je sad to, čoveč. A mislim da je to pobedničko. pobednički oznak. Da. A da, voziš, najče, fora, voziš... A dobro sad, možda mu prav deda bio Nemac, nema veze, nek ima malo tragove nemačkog izgleda, ajde sad. Ok, realne, ne, ovo ću, pomorske realne, idem, mnogo smo se pa zadržali. I čekaj da aktiviram si pare, brate, pa zato smo tu. Jesi Milone, mačko, melenačka. Jesi ugreo vodu? Pa moram da zaradim pare, nemam. Što sranje, ajde bre Milone, bre, ti što ne znaš da plivaš bre i da igraš brodove, to je tvoj problem bre. O, Jesse Cross je veliki pozdrav za najvećeg Baju i najvećeg bossa Luca. Ja nemam živaca za brodove. Pa vidi se da... Brate, i ti ne znaš da plivaš. Šalim se. Stvar ukusa. Just a moment. Opcije. Ne znam da li vam smeta zvuk mog motora koji će mi... Ovdje mi ne treba moj zvuk motora. To što je sunce lepo, natrti se iza. Pokod! Ne poznajem mape i ne znam spawnove. Brate, gledaj šta ih ja, Heruvim me, ja vidi ti ovaj, ovo jato letećih riba. A sam ušao u neobrano. Gdje ga mali što dade gašinu jebot. Da li će onaj da nasadi? Čekaj, nemoj, nemoj da završavaš. Dobio je, brate, znajmo za lik je stao. Samo se čulo. Ljuks! Brate, mapa je brza. Evo, pao je. Jel pao? Pao je onaj tamo. Brza mapa, čekaj. Dobro, niži je... Niži je rank, pa zato kraće, se ne zajebavaš mnogo. A ću ovog da iznenadim, nekoga već gađam torpedom. Nemoj mene, moj... A glupo je da trošim, brate, torpedo na ovog. Evo, ovdje ima nešto zanimljivo. Opa! Opet sam predaleko otišao. Sredina. Neko kepa. Nazad, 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 nazad. Ajde, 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 ček. Dal će. Neće. Prebrzi. Pozdrav Luka. Ovi pucaju ko Jedi. A dobro, niži je rank pa imaš novim jurešnim mitraljezom. Okidoki, sad će da ga upoznamo. Obrči ga. brzo istroši i jao... Dimne. Brate, ali šuri ovaj čoveče. Potone ja na kant, vidi ovo je. Neka. Vidi ovo. Op, op. E, pličak. A, dobro, nije strašno. Koliko bi se tu para. Namatili samo kad bi počeli da izvlačimo ove olupine. U gvožđe ima za izvoz je. Poda Nemanja. Čekaj, idu parice. Koliko smo dobili od prošle partije? Ovdje 4, ovdje 800, au. Ubrzana, koliko traži? 22. Sve pigaviš, 22 iglas, ajde bre, se tu zebao. E sad imamo na nešto jače, nešto divlje. Da, kupit ću ga i šta mislite, gdje ću da ga turim? Pa tu ću da ga turim. $4000 do $7900. A šta ovaj posjeduje? Torpeda, posada. Ništa bolje, ništa divlje, opet neko sokoćalo visoko. Za izložbu montir ovaj torpedo ovdje, čekaj, da. A ja hoću pare da zaradim, a ja ga... Super. Ima i ovoga čak. Nema zemlja. Poboljšanje, prilagođavanje. Gdje beše specijalno? Crtež nosa, a više bi išlo ono, sa krilima, jel te? Ali nema vez. Brate, ne bi dao za te oči. Toke, novce, pa ne znam šta da su. Pobjedničke. Ej, jebi ga. Neće ni Filipa, neće ni... Ono da ga tempira da bude isto. Dobro, stavit ću samo s jedne strane. A bolje i tako. Važi, ajde. Imamo novu mašineriju 1.3 koja ide u 2.3, ima da me izjedu. Uzeo sam američki heli, bravo, kralju. I kako ide? Sad mu bre kralju desanka radi ubrzanom metodom. Iš. Brate, pa, znaš šta će imati sad efekat? Iš. Jeste, Sale, izašao. Izašao 1.8.3, 19 giga imaš da skideš. Ja skidao bogam i podosta. Dobro, može odmah da se bira ovo, jedini... Dobro. Ajmo ovdje. Jedino što... Sada si da vidimo. 52 km. Opa, Đurđo, vidi ga, brate, mali Britanočeros što ga razvaljuje. Au, ovo ne valja, brate moj. Koje su ono krstarice, bre. Ukulele, što je ovo sporo? To baš je sporo, lele. Da, da. Rođo, mamo i mene. Sad čekajte ljudi, bit će i popusti, to je sigurno na premiume, na golde, trebalo bi. Evo gledaj ga onaj mali prckomir. Evo, ovo već nije prckomir. Jao. Pa šta, dete, ono malo treba da mi izmlati. Pa neću mu dozvoliti, bre. Gle što nosi ova dva torpeda bez hija. Sporo je, rođo, sporo. Šta imamo ovdje? Mali prcko. I ovdje neki mali prcko. Mrtav je taj. Uo, ima topove, brate. Biš, biš. Ne izazivaj ga, Heruvim. What? Ček, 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 levo, levo, levo. Ajde bre, više padne, vidi ga što... Ups. Ako me ovaj bude na njuši. Da će torpeda, omašio ga torpeda. Neko ga gađao. Šta bi dao za nov komp? Daj gips! Ups! Toliko o ovom. Jao, neću više da ga teram, majki mi. Pozdrav Milane Pijević, šta je ovo? Rodići. Uskoro, Haris, imat ćeš, šta ti je opuštati? Da li da idem ka njemu? Mali sam, neće da me vidi. Ali ovaj oči. Brz je, brz je, vidi ga. Oto je 92 km na sat. Piči mi, vrat. Ko apen? To volim da zajebavam krizu. Haha. Dobro, dobro, upalila je dimna. Donekle. Ajde vidimo koga imamo pa ovdje. Nekog uljeza. Da, evo ga. Daj mi dupe, dupe mi daj. Ups. Bacio je torpedo, ide to, bacio torpedo, to je se malo zadnje. I ovog ja nisam vidio, ali majke mi moj. Punik brže. Mislim da će da nasednem na sobstvene... Da. umalo. Ima efekta, bre. Uf, dobre. Sva sreća u balerinu. Ono, mrtvo. I jao, mangava. To je gotovo, bre. Hajde kepamo mi malo, a? Jao, ček, je li ima ovdje nekog? Ne, nema. Puni. Pa ajde, rođo. Čekaj sam sebe da zaštitim donekle. Pakri, brat. Ups, gdje mi prođe, ova mi je raskantaša mašinu, jebati. Čekaj, vidim što ima ovdje. Da li da ga pucam ili ne? Čekaj, obrni, tu. Tako, zguza. Slabo, bre, ima mečića, bre, ovo je. Dve četvorke u školi, idemo! Pa dobar sam. Real, naletim na ovog. Aj je mali poljubio. Sam mogu avione da uzmem. Mogu. Ali nemam torpeda, braj. Uzit ću bolje ovo. Protiv oklopna, pa ova, pa protiv oklopna. Dobro. I rakete. Za ove male prcmoljci. Ovo ima da je bije. Ako samo preživim ja. Au. Lele, pa moji svi mrtvi gledaju ovo, pa da li je realno, toliko takav tim da imam. Mislim da nije realno bilo kom filmu ovako da te. Drugi par, bez veze. Jao, gdje ste, drugari? Za vas nema malo više nego što bi to trebalo da bude. Prinjemaj! Jebot. Ovako se kurčiti kad vam ceo tim živ. Neko je oštećen, verovatno gori. I to bi trebalo da bude to. I ovaj kill je moj, okej. Ups. Ja uše stam sve dvojke i petice. Bravo Milane, to su prave ocene. Ej. To dobro, ide sad experience, samo što to, brate, sad. Ti dok sad istražiš sve u War Thunderu, ostariš koliko treba, znači, da li, u stvari ne mogu Rusa. Ali mogu Nemca. Skup mi je Nemac, jebote. Amerikanac? Amerikanac. Eto njega ću. Njega ću, samo trebam pare da zaradim, okej. Što se tiče brodova, to bi bilo to, ide malo para da zaradim. Ako... Ček samo malo da vidim. 98 za 300, 120.000, 1,5 milijon, 3.000, uuu. Čuvam, čuvam bre, ovo treba će sad za premium. Ništa. Daj ovako. Brate, toliko loš tim sam imao sad, pa to je strašno. Strašno. Nečuveno. I šta ja sada radim? I ovi moji, ko neće da spava bre, šta? Kud bre? Čudi me da niko nije primetio da sam se obrio još išao je. Nema veze, nema veze. Jao, ajmo, idemo. Lele. Let's go, mu, imam sutra pismeni iz matematike, pita iz hemije, likovnog, muzičnog i fizike. Pa da si ti retard. Očigledno da jesi. Ja sam već mogao trojicu da ubijem. Kao je, svako drvo sam overio. Opet ja. Ups. Fuck. Brate, kako ga neko nije vidio, toliki tank. Ups, malo sam se zajebao. Ajde bre, te 44. O majko ti. To je 44, gledaj koliki ti je. Brate moj. A? Vidi ko meni dolazi, brat. 95. Mangava Chikirava Karl Hitler. Tebe tražim, kućo. Brate, gledaj ga, gdje su vuko baja da ga niko vidio nije. Op. What? Oops. Tortoise, ma daj. Da li da gađam te 95? Ili će... Dobro je. Te 95 je ubio nekog. A kog? 44-ku? Jao. vidi tri ovog pešovana. Pa sad ću oba trojicu da vas piznim. Pa fino, brate. Ne, ako nema aviona, svak će da vide. Sad ću da ih razguzim. Vidi ovo, brate, kako loš tim imam. Onog pešovana, bre, moram da sankcionišem pod hitno. Približava se nešto. A to je bar ovaj dirižabl. Čekaj onog pešovana što se krije za tortoise. Vidi ga, vidi ga. Ne znam da li je to moj jet ili njihov. Ako je njihov, do jaja. Da. On je bio jet, ovo je bio Spitfire, jevo. O majko, Isusova. A nećeš ni ti da izdržiš. Vidim da se mnogo canga. Pade i on, jebi ga. A što sam ušao, brate, kad imam debilan tim? Pa to ti je to. Ajde bar konvoj može da padne. Mogu da verujem. To tortoise mrtav. Ko bi vamo s desne strane? Op, konvoj. O, mamo moje. Ajde, Milane, pitaj. Mo nek ide. I kredit, i sindikalac, i sve u pičku. Strašno. Do jaja. A da, ma ti si samo mene čekao. Ma meti ga je. Ma neka su da dođe. Ajde. Samo mene čekao. Idi. Koliko sam u minusu? Minus 13.000, a o mamu mu jebe. Bićemo još. ko je brži je, utrkuju se helikopter, tank I avioni. O majko. Pa ne znam, ja isto postavljam isto pitanje što se tiče komaraca, me nije ujeo tokom leta, sad je našao da ujeda, baš pre neki dan ujeo. A evo, za subotu I nedelju 25 stepeni. Super. Jeli bre Ruka, si nabavio mikrofon? Imaš li mikrofon, nema nekakav Skype. Mnogo sam otišao u minus, vrat. Za kurčevo zdravlje. Daš sve od sebe, ali ne vredi, džabe ti daš sve od sebe, ali ne znam kojom metodom on ovdje ubacuju matchmaking. Koji debili su ubacuju matchmaking? Ta jebi ga sad I ti. A Luka, možeš I na Skype-u, možeš I na Discordu, možeš I preko TeamSpeak-a isto komuniciraš. Preko s telefonom. Ne verujem da su ovi već stigli ovdje. Žabe gledam. Ali čisto radi reda, ko zna. Možda nešto brzo. Vidimo da se skine Discord, da. Znate kad stiže pre ovdje I evo. Dobro je da nisam ja nas, sad bi on. E, a duvaj ga sa Artijem. Dučkaj ga. Ajmo da vidimo šta gdje ima ođe. Niko me ne prati, evo. Au, toliko je jebana pozicija. Ne mogu ništa da vidim sa svojim sistemom za spotanje. Aha. Ajde još napred, ajde još napred. Tako je. E, kad ti padne nevitalno. Ajde, sad po mogućnosti sa hit nas jebi, ajde. Dođe otos, brate. A što ne bi malo grindo ovo sukoćelo? Ovdje nema ništa, daj da vidimo ovdje. Ajde, ajde mene. Sad pade onaj. A glavni da neće da izađu iz Tunisa pa to ti je. Au, brat. Jo majke ti ga, daj mi PVO ako imaš. Dođi govno jeb. Ovdje sam uzeo kugel, a? Ja mislim da nemam ništa izdra... Ili se varam, nemam pojma. A bilo bi poželjno da igram sa onim koji nije istražen. Gde si govno? Dođi da ga dučkaš, dođi. Ti si se zajebo što skrećeš sad. Brate, od tih silnih tenkova na mapi on mene primeti u Tunisu. Koja kurva treba da budeš? A šta imamo ovdje, spam killer? O majke, on ga... Samo se ti kurči. Dobro je. Otepam svog. Ajde bre, više u pizdu materinu. Kako blentavo. Ostane na AP. Ne znam da ovdje ima još onaj štekac, spekac. E, možda se sad zajebu. T95. Seksi. E, ovdje je do jaja. Moguće sada da se sjeba ako budu ulazili s avionima. Jakovljev jebe mu T95 upornost. Ubija ovdje likove. Pa daj Milane sad ti tenkove zajebavaš. Pa čas brodove, ajde bre. Gdje? Idemo to doći. E, moj is, jebote. Kolkor! Hvala ti na podijeli. Ops. Seksi, seksi. Malo sam omašio s arti. Evo, baciše i svoj arte, a ja ću da najebem. Da bi barem pala te 95-ica, majko. Kakvi, on će sad tu da se montira i... Ima samo da nas demontira. Molim. Čekaj, ja ga okrenuo. A, ubiše ga neko drugi. Čekaj, da li je trekovan ili tako nešto. Ja, pa tebe pojedem za doručak, sine. Ali te 95, brate, znao sam. Izmigoljio mi se škorpion iz ruku. Opet idemo u minus, brate, slatki. Što Jamura? Što je izašao patch od 19 giga, jel? 295, ne vidim ga. Ja gledaj govno stade. Nevjerovatno. Aj. Onaj što kepuje bit će uslužen s ovim manjim. Samo ne vidim ga, gdje je majke mu ga. Ja vidi gdje su. Znači ih ne vidim, samo mogu da budu tako. Gledaj kom. Gdje su bre moji fajteri? Ajde gdje su? A znaš koliko ih je bilo? A neću, evo neću, sada se vraćam. Imao sam dva svoja aviona. Neću da ginem bez veze. I ovako sam dva puta opet. Yeah, but we suffered a defeat. Head back to base. What? Neko se skršio. Koliko bi ovdje bilo orlića, brate, da se sve kompletiram. 3, 4, 4,5. Ovo ne vredi ni da palim. Štreš, dobro, barem sam uprljao se. Ali očajan ti, 1, 2, 3, 4, 5. 5 puta. Čekaj. Ajde vidimo šta kažu Francuzi, možda razbijem Maler. Ne mogu, ne nego mi paguje previše jer... Treba si mako da odmoriš, srce drago. Eno, uzmeš nedelju dana. Oho, hvala Ivaniši. Ivaniš, gdje si jeo ti luz da kupiš nešto u Lidlu? Ma da. Ne isplati mi se, prijatelju, da li mi veruješ? Ajde, Arl, da džidamo malo po mozduku. Pa za Antonio, pa za Shadowy. Jeste bre momci. Koji avion? A rado, izgleda brutalno. Gdje, da. Gdje bre, izgleda brutalno. To se ne isplati da teraš. Nadam se da ću ovdje uspjeti para da zaradim. Treba mi bre za helikopter, odključani su sad, nemaš uslove više. Ala kurtu, to su trebali odmah da urade, a ne drkaju ovaj jedan siromašan narod. Neće mi valjda neko tamo odvaliti, neće. Onda ja imam... Mangava! Jo, on se odmah zaleteo, vidi ovo, brate, pudon. I sjebe mi... Top. Brate, ti si stvarno zlatan. Gdje se moji ovako prezelete? A, zato što im je ovamo spavna, aha. Ajde, popravi se pa da uradim nešto. E, zdravo! Ja sam Heruvim. A šta im znači da izađu i da nastradaju ovako? U ovom slučaju... Ovo uzet ću PV-u. Čekaj da se sklonim s promaje. Ajde, ubodi ga! Aj jebote, patak! Prijatelju, kupi bolji net da se pogodim, jebote! To moj ili njino? Ko pade ovo ovdje? Čekaj, što je to tamo? Avion? Jebeš ovo, dado gas, piše gore loading files, brat. O, boče, pozdrav. A jebi ga bočio kad postaviš takvo pitanje kad će update, a ja napisao u naslovu i na ovamo, e da ga jebeš boče. I onda ga pogodi ova treća koju sam najmanje očekivao da će ga pogoditi. Ja, verovatno ga pogodio u raketu. Ne manje. Kakav FPS? Isti ili manje? E bolji i isti. Da ga jebeš. S kome sada veruješ? Pa pito si ka... Bočo! Jeste, popio sam. Popio sam radnu dozu posla. A što si pao? Na zdravlje, samo si mi još te falio. Jao, našao sam s boljerom da se obrćem protiv ovog. Ovo se redko kad dešava. Ali eto, dešava se. Pijem ti svoju senku. Kako je neokretljiv avion, neupotrebljiv. Milion mi daj i mogu da mrem, ajde. Smjosjekere mi daj. Kočeni sistem na RL, pa može. Pa više sam za milionča, ako može milionča, evo. Aha, tu je, ja ga na vešanje kočem. Idemo na gusenice. Bočo, nemoj da me nerviraš. Tako malen od 2 metra. Hvala Dinjo, slave na donaciji. Pa maleno 2 metra. Ti hoćeš da kažeš da je to neka visina. Ću mame ti ga, baš volim ovu mapu. Davaj, Heliše, davaj, milovane, ti meni pare. Znate, koji lik trebaš da budeš da sve shvatiš ovo ozbiljno. Idi. Brži bre. Govno, jedno. Buđavo. Pa hoćeš malo te zavarim tamo gdje si šupogljav. Pa samo ćeš sebe da zajebeš. Vidi. Još što nekom metodom ne možeš da propadneš dole kad te sad zgazi. Vidi ga. Ček. Vidi, ovo je pijan. Šta ti pada FPS kad te pucam? Op. O Isuse. Dobro, imat ću štit barem, ajde, treba, slaba je donja ploča, ajde. Troši. Što se neko ne nađe pametan od njihovih pa da dođe s leve strane, ukako bi mu platio bi mu premium pa makar nema. Vidi. Jebote, Quickie baby. Koji bratelik. Sad sam toliko zakasnio da ne znam i gdje su. Evo pa, ubij pumicu je. Kurva. A kako ovog nisi ubio? Jaaaaaa. Eto. Jo, što mi ne dade avion da mu bacim bobu. Pa makar otišu do 10.000. Allied forces have captured a zone. Enemy forces have captured a zone. Allied forces have captured a zone. Ovo neprecizno ovako. Jebote. Da li će sada ga skina? Trebalo bi. Ajde, krčak. Najveća glupost koju može lik da napravi. A jedi govna kad trebam da pišem referat. Zašto ga prijavljujem? Ko zapiše nešto? A jebi ga, klikni zvonce. Ne znam šta ti kažem. Uđe lik u IS-1 i PT je 7B6 voz. O majko. Jaaaaa. Tigar je ovamo levo. Mangava. Odakle mi ovoliko spavna, pa šta sam uradio? Neću više da ulazim, ne isplati se. Kad je ovako moransko udruženje imaš ovo večer, vedi ovo. A da li je realno, brate, kod svakog... U svakoj partiji imaš ovoliko retarda, jes. I da li promenju ili ne promenju. Ne znam kakva je situacija sa Simom. Ajde vidim šta kaže Sim. A u Simu će da te ubiju moji, evo. Što ne mogu da razlikuju Švabenzi od Rokenzi i Kokenzi. Okej, čekaj vidim šta kaže Sim za... Ej, čekaj, ajde da probam sa AD4. Jedi govno. kliknu sam ja nego Zeza YouTube. Zeza. Majke mu ga. Ode, ode. Tu me daj. Ne valja, brat. A gle ga rup. Ja ga razvalio, jeste. Evo bilo bi dobro, ode ovo. Ti se mako digo. Ide raketa, jel? Ne znam da li je sad pao ili... Au, brate mi. Ajde, ajde, ajde napuni brži. Nas lepo bi napunio. Ode u pičku mati. Ovaj Ru još uvijek živ je. Pa što stao sad? Šta kaže, ko vodi? Što mi je jebote da sve mašim? A kad igram sa ralom pa se prebacim na tigra. Koliko traje popravke? Kad pre dođe tu jebe? Dead. Ođe je motor u pičku mat. Ne T44 tamo, nego T44 ode. Evo ga. Jesi ga našao? Sad će taj da nas jebe tu. Jebate, ovaj Ru imao toliku brzinu, mogo je slobodno da ode levo, sve živo da poređa. Juk! Kad se pomerim imat će me u bulju, bre, ovaj. Ej ga. Jao. Bravo, Ru. Ajde, zviri. Šta je T-34? Ajde, dučkaj ga tamo. A ovaj te čuriš još uvijek ga gleda. Šta u majku. Oho, ide neka formula. Ja, vidi ti ove formule. Ovo možda i da košta, ali... Jebala te garnišla. I šta bi? T-44 pao. Konkeror ga ubi. Pozdrav Nenade. Šta se kuvalo danas? Ja ne mogu, vrate, žešće ga mi se ruk šteka. Gde će žešći kad nas ima ovaj odan? Rakete raznoraznih serija obleće oko moje glave. A šta ti radiš? Ti radiš repair. O blago mami koja te rodila. Sad će iz... Tri da ispička onog tamo. Thank you. Jao, punim. Fuck, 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 fuck. Sad će Ruda digne pape. Brate, ove rakete toliko sporo lete. A, ubij strojku, Conqueror. Aj, natrti me, molim. Tako blizu bilo. M56. Au, pa gdje nauče tu bedu bre Nenade, pa što jedeš sladoled kad mu vreme nije. Jel? Puče, sad puče Conqueror, e do jaja. Što to nije puklo pre? Ovdje su tragovi. Evo sad je puko i ovaj, a jedi govna. Srpski rečeno. Ili ti na engleskom eat shit. Brate, ja ne znam što je ovo, ali mora uvijek Spitfire da se pojavi, pa kako god okreneš. Ajde bre, imam 55 divizija PVO-a. Ako nijedan sad ne uspije da skine Spitfire-a. Strašno. O mamo mu jebem, ja ne znam šta je ovo sa timom. Što mi ne zavrti kufer od milijuna? U jednoj komori topla kuhinja, hladna komora i tako se... A znam, znam tu školu. Jedi ti ovo, brate mili. I šta sad? Da li je ovo realno? Cijena obuke 230.000, lele. Što ne dođe ovdje kod nas u Vršac jeftinije? Ez a bok. Mangava. Pa nemam taj podatak, ali možeš sve da izgooglaš, brate, na internet. Ima 100%. Sve imaš na internetu, prikej. Gledaj, tenkovi se nalaze u vodi. Ubagovalo se u prošlom mapu. Ajmo brudit, zima, nemoj da sereš. A gdje su njihovi? Evo, pristižu. Guza mi došao, brad. What? Ja... Potonuo od muku. 3600. Dalje, nagrada 20%, majku. E, ne znam krose da oće Britance. Ne bi trebalo da resetuju više. Joj, kad bi zavrteo onaj milion, poleo bi ime Joša. A, ozbiljno. Onaj kufer na kraju, joj. O, stvarno nije odavno dao tako nešto lepo. Jo, pa koga... A koga ću da nanjušim ovdje? već gmiže ko piton. Nemoj da baci, brate, one bombe ili mine, ne znam koji to brod ima. Al ga je okrenulo, brate. Opa. Jebota, al ga zarotiralo. Suci ti moji ljubi. Ovaj se nasuku ovdje. Živ. Nije. Ko za... A ti dud. Pa ta, tamo Milovane prodaš 2 bitcoina kad budu ponovo otišli na 20.000 po jednu. Koja je fora? Bacio sam torpeda, bočo. Bacio sam 2 torpeda, zato pade onako. Mislim ne pade, nego prevrne se baja. Samo da kepamo. Evo malo dimne zavese. Opa. Op, bežanija. Destroyer. A. Pa što izađe iz kepa, sine? Milutine. A voda? Alo, ljudi, svi kantu u šake. Ode u kupus korpuse. Ovo je, brate, što su dobro vodu napravili kad ti curi nafta. Ček, ne, otkaži, imam ja nešto. Sad ćeš da vidiš. Ja što ću da im nagradim. Gledaj onaj što me gađa. Prekid goriva. Au. Uhu, direkt hit. Mami. Evo ga PP aparat. A brate, što su tako? Ovo je jadni, brate, ovo izgeđen determentan. Oporuke da se istražuju i PP aparati. Jebote, znači... Ja ne mogu da verujem, jebote. Znači, najveća glupost, sine milutine. Ajde, molim. Bolje su stavili kantice, brate, za gašenje, nego PP aparati to ovo. Mislim, u smislu to valjda je oprema... koja ima svaka šuša, ono, čekaj, torpedo, ili ovo, ajmo, turi ga, mada ne znam šta je to bilo, neću sada razmaknuti, šta kaže Kokodo? Pa ja... Čekaj, šta kažu Britanci? Ma, a Milovan zna, ma de, brate, on ti vozio avion, ma da vas zavarava, brate. A ko je tebi rekao da putiš? Odemo Lula. Brzo puni, evo. Milovan je tero ces. Ovo može da krene. Može, samo što... sporo. Brate, ovi pucaju, niko nisam podesio da ne pucaju, se kurče. Prijatelju, odi u bilo koju sportski klub u pošli teoridora Voki i ići će. Vas dvojica ste kao rogovi u vreći. Ko? Došli su heliši, došli su i brodovi, mislim, odključani su za istraživanje, mislim, i onda su bili odključani, zato sve živo otišlo u opside. Hteo sam da bacim golde na fare, ali... Vrate. Ne daje mi se tolika suma za helikopter. Doći će i on na red. Besplatni su, mislim besplatni, pa nisu, moraš da igraš da bi ih istražio i zaradio. Besplatni, dostupni su. Jel ima rakete, ili ima nešto ima? Oho, hvala za free donaciju. Koje je to posao? Nisam video, bre. Hvala mi se čuje. Gde je onaj što tera cestu? Milovan cesna, bre. Da. What? Kako je ubrza, vrat. Za sopa, dajte da me raskida, sine. A šta nema Hanzere ovaj? Samo rakete, do jaja. Žabe sam gledao Ramba. Op. Koje sletanje. Pa, Bođo, ostaje vojska, Bođo. Vojska, Bođo. Ništa, ekipo. Koliko tu sati? 11. 2,5 sata. To bi bilo to što se tiče Thunderkanja i livestreama za danas i večeras. Vidimo se sutra, veliki pozdrav do tada, želim vam sve najbolje. Gledamo se sutra oko jebeme, vidjet ćemo. Gledamo se, gledat ćemo se. Ajde, laku noć.